sam nekako sazrio u smislu da sam postao ateist. Uh, oh, i to da, da. na studiju teologije. Ma um, kako to za zašto zašto ateizam što te ponukalo? Pa ponukalo me studij teologije, ne znam, postoji ta urbana legenda, ako želiš <laughs> izgubiti vjeru, studiraj ateist. Ako i želiš izgubiti vjeru, ti upiši neki od četiri studija teologije u Hrvatskoj i ono nakon dvije godine si ateist. <laughs> I nekako mi se čini da to stvarno jest tako. Ali uh, to je, izgubiš tu vjeru, ajmo reći, dječiju. Ok, znači mene su prisiljavali da idem na misu, uh, da budem dobar, ja sam to kao dobro dijete sve radio. I kad dođeš u neke godine, kad možeš nešto sam, kad se osiliš, onda kažeš ok, hvala vam, ali ono ja to neću. To je neki taj tineđerski bunt možda koji kroz neku subkulturu i glazbu još dođe više do izražaja, ali ja sam to sve prihvatio sebi, sebe kao takvog, ali nisam smio reći još uvijek materi čači, da sam ja sada teist. Da to ne iz armara, va... ja sam Da, da, nis, nisam javno izlazio, iako su moje kolege na studiju znali, vidiš jedno u razgovoru da je mene bilo drže citirati Nietzschea i Sartra nego, ne znam, Bibliju i Dostojevskoga ili ne znam, neke druge filozofe i teologe. Ja sam jednostavno, kad sam došao na teologiju, zaljubio se u filozofiju, inače nisam tio studirati teologiju, tio sam studirati političke znanosti, bit neko i nešto u društvu, ali sam bio činim se treći ispod crte i onda da, ne, da mi ne propadne godina dana, to je značilo da ideš na bauštelu, jer mi bosanci znamo zidati i onda ako ne ideš na fakultet ideš tamo. A to se rodiš sa s tim znanjima Ja sam išao upisati filozofiju, tada studij filozofiju u Splitu koji je tamo počimo. I dogodilo se da sam prespavao, mater me nije probudila na vrijeme, jer se ja sam nisam probudio na vrijeme. I da mi ono stvarno ne propane godina, bio je taj u devetom mjesecu kao rok na teologiji, hajde, idemo upisati tu teologiju, pa šta bude. Nakon godinu dana će se prebaciti na filozofiju, pa filozofije je poslije na politologiju. Ali dođem prvu godinu, malo više filozofije, bude povijest filozofije, te stvari koje sam kao, uh, ono, tijekom srednje škole u filozofiji upoznao, malo produbiš, pa vidiš kako taj Niće piše jako lijepo, kako Sartre piše lijepo. I ono dođeš, kažeš, ok, to je to, nema Boga, s te teorijske neke strane, a onda vidiš tamo kako ti bogoslovi žive, kao ne bogoslovi, kako ti fratri i svećenici su daleko odmakli od svoje vjere, kako se svašta događa i kažeš ono to su licemjeri, znači imam teorijsku podlogu, imam praktičku podlogu da budem ateist. Ja sam bio ateist neke dvije godine tijekom studija teologije, uh, nisam htio se prebaciti nakon prve godine zato što sam vidio da i tu imam filozofiju i nikome neće ono dodatno pilat, lagano se prelazi, prolazi i ja ću završiti teologiju, ali ću se baviti filozofijom. A kako ti je bilo sa tim kršćanskim moralnim okvirom? Jel ti bilo drago? Da ne, ja sam, njega, ja sam njega i dalje, znači s te strane mi je bio ok. Hmm. Znači ono što su me roditelji naučili, da ne lažem, da ne psujem, da ne kradem, da ne ubijam i slično, to sam i dalje držao i mislio da je to vrijedno i važno, ne zbog te sad neke nadnaravne dimenzije ili odnosa prema Bogu, nego u odnosu prema ljudima. Znači, volio sam ljude, nisam tio lagat, nisam tio krasti i tako. Htio sam biti dobar čovjek i vidio sam da se više kao dobar čovjek mogu ostvariti kroz filozofiju nego kroz teologiju ili kroz vjeru gdje sam vidio licemjerne ljude. I ono to me sasjeklo u tom pitanju i onda sam kasnije upravo kroz filozofiju počeo sam čitati neke ozbiljnije stvari i to neko moje obraćenje pod navodnike se dogodilo kroz tekstove Simon Weil, vale. ne znam sad je li si upoznat, ona je tijekom drugog svjetskog rata bila židovka koja se izgleda nikad nije krstila, ali je puno bila mističarka u smislu imala intenzivan odnos s Kristom. I na jednom njenom tekstovima sam vidio da u stvari ona je cijeli život tražila istinu. Nju nije zanimala religija, vjera. Ona je željela istinu, bila je filozofkinja, židovka. I ona je tražeći istinu došla do Krista. I ona sam rekao, ok, ako je ta žena koju ona, skidam kapu i kao ženi, kao filozofkinji, kao mističarki, tražila istinu, pa idem ja tražiti istinu.